Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. 17. džuz Kur'ana časnog čine dvije sure, sura El-Enbija i sura El-Hajj. Sura El-Enbija, koja u prijevodu znači vjerovjesnici, ima 112 ajeta i mekanska je sura, što znači da je objavljena u Mekki. Sura na početku govori o vjerovjesnicima i o njihovim ulogama i o svemu onome na što su vjerovjesnici nailazili tokom svoje poslaničke misije. Oni koji uče Kur'an redovno, koji iščitavaju prijevod Kur'ana, uočit će da se kazivanje o vjerovjesnicima ponavlja i kroz cijelu objavu. To je upravo iz razloga kako bismo uzeli pouke iz njihovog života i sjećali ih se u različitim životnim situacijama. U suri El-Enbija spomenuti su vjerovjesnici, veliki broj vjerovjesnika, među njima treba istaći i kazivanje o Ibrahimu alejhiselam, o njegovom rušenju kipova, što je izuzetno dobar primjer koji ukazuje na važnost oslanjanja i pouzdanja na Allaha dželešanuhu. Jedno od poučnih kazivanja 17. džuza jeste dirljivo kazivanje o Ejubu alejhiselam. Priča o Ejubu alejhiselam je kazivanje o poslaniku čija vjera, strpljenje i nada u Allahovu pomoć nisu jenjavali ni u najtežijim okolnostima njegove bolesti. Nakon niza godina uzvišeni Allah dželešanu otklonio je bolest od Ejuba alejhiselam, izliječio ga, podario mu potomstvo i obnovio imetak. Za nas vjernike Ejub alejhiselam je simbol strpljivog i zahvalnog čovjeka. U prvom dijelu ove sure Allah dželešanuhu govori o tome da će ljudi nakon svoje smrti, nakon što presele sa ovoga prolaznog svijeta, biti proživljeni prije svega da odgovaraju za svoja djela, za sve ono što su činili na ovom prolaznom svijetu. U suri El-Enbija također nalazi se i kuranski ajet koji govori o smrti, kojeg često naši imami citiraju na dženazama, a to je ajet u kome gospodar kaže Bismillahirrahmanirrahim, kullu nefsin zaikatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Svako živo biće će smrt okusiti, mi ćemo vas stavljati na kušnju i u zlo i u dobro i nama ćete se vratiti. Ovaj ajet i kerim je podsjetnik svakom insanu, svakom čovjeku, šta god radio na ovome prolaznom svijetu, kako god živio, u kakvim blagodatima uživao, u kakvim problemima bio, da ga čeka neznani dan smrti, da će se vratiti svome gospodaru, biti proživljen i odgovarati za svoja djela. U tom smislu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike je upitan: Allahov poslaniče, ko su to najpametniji ljudi? Pa im on sallallahu alejhi ve sellem odgovara da su najpametniji ljudi oni koji se sjećaju smrti i pripremaju se za ono što će uslijediti nakon nje. Sura El-Enbija se obraća ljudima. O ljudi, za svoje uzore uzmite poslanike. Prije svega uzmite poslanika sallallahu alejhi ve sellem Muhameda, koji je usvetun hasene, najbolji primjer vjernicima. Uzmite za uzore poslanike jer su oni primjeri lijepog ophođenja prema gospodaru i lijepog ophođenja prema ljudima. Ako želite uspjeh i na ovom i na budućem svijetu, onda slijedite poslanike. Druga sura 17. džuza jeste sura El-Hajj. Za razliku od sure El-Enbija, koja je mekanska sura, sura El-Hajj je medinska sura, iako je ona jednim dijelom objavljena, dakle, i u Mekki. Ima 78 ajeta. Ovo je jedina sura koja je nazvana po jednom od temelja šartova islama, dakle po petoj islamskoj dužnosti, dakle obredu hadža, što nam ukazuje da zaista obavljanje hadža ima izuzetno veliku važnost. Od prvog ajeti kerima sura Hadž ponovno govori kao i sura El-Enbija o sudnjemu danu, o proživljenju, zatim govori o obredu obavljanja hadža, klanja kurbana, borbi na Allahovom putu i o tome da sve što je na zemlji, svako živo biće, veliča i seždu čini jedino Allahu dželešanuhu. Sura El-Hajj počinje ajeti kerimom Bismillahirrahmanirrahim. Ja ejuhan nasu taku rabbakum. Inne zelzelete saati šeju nazim. O ljudi, bojite se vašeg gospodara. Zaista će potres kada smak svijeta nastupi veliki događaj biti. Nakon ajeta o sunjem danu, gospodar uzvišeni u suri Hadžu 27. ajetu govori o obredu obavljanja hadža. Bismillahirrahmanirrahim. Wa adhin fin nasi bil hadž.
يأتوك رجالا وعلى كل دامر يأتين من كل فج عميق. I oglasi ljudima hađ, dolazit će ti pješke i na kamilama izlurenim, dolazit će ti iz krajeva daleki. Ovdje se uzvišeni gospodar obraća Ibrahimu alejhisselam da obznani ljudima hađ, da ih pozove na hađ, da ih pozove da hodočaste Kjabu koju je on zajedno sa svojim sinom Ismailom sagradio. Prenosi se da je Ibrahim alejhisselam tada rekao: gospodaru, kako će me ljudi čuti ako ih obavijestim o hađu, kako će moj glas doprijeti do njih? Tada mu gospodar odgovara: ti pozovi, a na nama je da dostavimo tu poruku. Prenosi se da je Ibrahim alejhisselam tada stao na Mekamu Ibrahim. Neki opet kažu da je stao na Hidžr, dok drugi navode da je popeo se na brdo Safa i povikao: o ljudi, gospodar vam je naredio da hađ kod Kabe obavljate. Prenosi se da su se tada brda sravnila i poravnila i da je sve čulo glas i poziv Ibrahima alejhisselam. I sve što je bilo na zemlji, i drvo, i kamen, i svi oni koji će Allahovom odredbom obaviti hađ do sudnjega dana, odazvali su se riječima: lebejk Allahumme lebejk, odazivam ti se Allahu moj, odazivam. Sura se obraća svim vjernicima i vjernicama da nastoje obaviti petu islamsku dužnost, prije svega po uzoru na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i da se odgoje na način ovih plemenitih svojstava o kojima ova sura Hadž govori. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu rekao: umra do umre briše počinjene grijehe između njih, a za ispravno obavljen hadž, za ispravno obavljen hadž bez ikakvih nedostataka, nagrada je džennet. U ovoj suri se navodi kuranski ajet u kome gospodar uzvišeni govori o obredu klanja kurbana. Pa nam gospodar uzvišeni skreće pažnju da do njega neće doprijeti ni krv, ni meso naših kurbana, već isključivo samo dobra djela učinjena u njegovo ime. Draga braćo i sestre, u našoj vjeri nam gospodar ništa teško propisao nije. Sve je stvar našeg nijeta, naše namjere, zbog čega se nešto čini. Djela koja činimo isključivo treba da budu u ime i radi Allaha Đelešanuhu, radi njegovog zadovoljstva, i samo takva će djela imati svoju vrijednost na sudnjemu danu, i samo takva djela učinjena u ime našeg gospodara govorit će u našu korist na dan polaganja računa za ono što smo radili na ovom prolaznom svijetu. Molim gospodara da učvrsti iman u našim srcima, da nam se smiluje i grijehe oprosti.